prvi put svjetski dan smijeha obilježen je 1999. godine. Cilj ovog dana je potaknuti ljude da se što više smiju jer će se osjećati bolje, rasteretiti se stresa, smanjiti brigu i depresiju i tako ojačati imunitet. Dokazano je da je smijeh najbolji lijek protiv mnogih bolesti, prvenstveno protiv stresa koji je u savremenom načinu života u svakodnevnom porastu. Ako je organizam pod stresom, povećava se nivo kortizola i adrenalina, što može izazvati povišenje krvnog pritiska i začepljenja arterija. A istraživanja pokazuju da smijeh izaziva posebne fiziološke promjene koje pomažu organizmu. Tako zvonki smijeh povećava stvaranje limfocita i aktivnost stanica koje ubijaju tumorske ćelije. Također je otkriveno da je potrošnja energije u nekoliko minuta smijeha jednaka količini potrošene energije nakon 15 minuta vježbanja na sobnom biciklu. Kada se smijemo, radi nam 15 mišića lica. Istraživanja pokazuju da se u odrasloj dobi smijemo oko 17 puta dnevno, a najmlađi to čine oko 300 puta na dan. Žene se češće smiju muškarcima nego muškarci ženama. Dokazano je da su se ljudi nekad smijali u prosjeku 18 minuta dnevno, a danas je to svedeno na tek 6 minuta. S obzirom da je smijeh odlična terapija, ljudi bi se trebali smijati svakog dana koju minutu duže. Okružite se podsjetnicima na vesele trenutke. Pogledajte komediju u kinu ili pozorištu, čitajte knjige koje sadrže humor. Pričajte viceve i smiješne anegdote. Tada vam raspoloženje neće kvariti kiša koja pada danima, a život će vam biti mnogo ljepši.